Mladi socijaldemokrati Banja Luke zajedno sa klubom odbornika SNSD-a u najvećem gradu Srpske uručili su školski pribor za 60 osnovaca štićenika dječjeg doma Rada Vranješević. Donacijom mladih socijaldemokrata u vrijednosti od 2000 maraka u vidu školskog pribora posljednje pripreme za školu privode se kraju. Ovom donacijom će sva djeca naše biti pokrivena, tako da želim da izrazim zahvalnost njima i mnogo nam znači. Mladi socijaldemokrati zajedno sa klubom odbornika SNSD-a u Skupštini Banja Luke odgovorili su na inicijativu uprave doma i obezbijedili neophodan školski pribor za oko 60 štićenika. Sigurni smo da će bar malo ova današnja donacija da im olakša i uljepša školsku godinu. Radost na licima štićenika doma dovoljen je znak donatorima da je njihova pomoć otišla u prave ruke. U narednim danima uprava doma obezbijedit će i neophodne udžbenike kako bi svi školarci potpuno spremni krenuli u novu školsku godinu.